Sigurno vas zanima o čemu se ovdje radi, kako je ovo vježbanje i tko je naša sljedeća gošća. Pa ona je Patricija Stipčević, vlasnica studija za vježbanje Speed Fit Zadar. Dobro jutro, Patricija. Dobro jutro. Evo, neko čudno vježbanje, malo drugačije. O čemu se radi? Pa radi se o EMS treningu. EMS je skraćenica za Electromuscle Stimulation. Znači, to je trening u koji je uključena tehnologija. Radi se o treningu u kojem mi voljnom kontrakcijom pokrećemo mišić i tu struja još dodatno radi za nas. Struja pomaže. Tako je, struja pomaže i ubrzava taj proces. Radi se o treningu gdje se znači u sekundi struja kontrahira mišić 85 puta, što je zapravo nemoguće u bilo kakvom drugom konvencionalnom treningu pomoći. To je zapravo postići i to je zapravo ta pomoć mišiću gdje mi postižemo puno veći učinak u puno kraćem vremenu. Je li to nešto neugodno, je li boli? Ne, nije. Impulsi su u principu, u početku smo, tijelo se navikava na impulse, nije isto je li radimo prvi trening ili 15. trening. To je sve nešto što tijelo može izdržati i u principu je osjećaj, rekla bih, ugodan. U početku smo u zoni komfora, kasnije izlazimo iz toga, ali sve na što se tijelo postepeno navikava. I uvijek je nekakav dogovor, trener je tu, razgovara sa osobom koja vježba, pita je li tako, u redu. I pristup je skoro individualan, vježbamo po dvije osobe i jedan trener, tako da se stvarno možemo posvetiti, pazimo na izvedbu vježbi, bitno nam je da se pravilno vježba, tako da nekakve mogućnosti ozljede su stvarno minimalne, veća mogućnost da padnete negdje nego da se ozljedite kod nas na treningu. Krenuli ste prije godinu dana u Zadru s time. Ovo smo gledali kadrove iz zagrebačkog studija. Kako je krenula ta priča? Tako je. Ja sam uzela franšizu od svojih cura u Zagrebu, Speed Fit. Bila sam u početku malo skeptična, za Zadar je Zadar malo specifična sredina. Isto me kad sam kretala, postoje nekakva više doza respekta i malo strah od neuspjeha da krenem u nešto, nije išlo, zatvorila, ali me nije pokolebalo jer stvarno vjerujem u ovu priču i ovo je nešto iza čega stoji znanost. Tako da ne sumnjam u rezultate svog vježbanja i ovoga o čemu pričam. Krenuli smo prije godinu dana sa jednom spravom. Negdje u 9. mjesecu smo dodali još jednu spravu i sad se u godinu dana selimo u treći prostor na novu lokaciju i vjerojatno širimo posao opet u 9. mjesecu, tako da eto, to su planovi za budućnost. Znači onaj neki strah je bio totalno neopravdan. Pa neopravdan, stvarno se pokazalo ovo kao dobra odluka i kao dobar poslovni potez. Da. Kakve su reakcije? Tu mogu vježbati muškarci i žene, sve dobne skupine? Tako je, sve dobne skupine i za muškarci i za žene. Neko će reći ženski trening, no nije ženski trening. Trening stvarno je nešto što je prilagodljivo svima i rekla bi da dečki stvarno odrade top trening jer oni vježbaju na drugčiji način jer učinak njihovog treninga je puno drugčiji, ali se to medijski ne eksponiraju baš, tako da dobro, nemamo ih baš, ima negdje 10-15% muškaraca, ali da, stvarno odrade super treninge i mahom su mi to dosta poslovni ljudi koji nemaju vremena za ne znam, redovito vježbanje, 3 puta tjedno, teretane po 2 sata i tu u 20 minuta naprave dobar trening koji vrijedi zapravo za 60 minuta. Da, Speed Fit, tako zato je brzi, vrlo ekonomično danas kad nam fali vremena za sve. Je li to ono baš zašto biraju ljudi taj trening? Pa mislim da je jako, jako dobra priča ovo što mi radimo, zato što sam trening traje 20 minuta, mi klijentu damo 40 minuta, ali nešto je čemu se može prilagoditi, možete se prilagoditi u danu, nije da imamo termin u 6, a čekaš cijeli dan svoj trening, nego je nešto što stvarno možeš prilagoditi svom rasporedu, ideš nešto obaviti jer kod nas kakav uđeš, takav ćeš izaći, za trening ti ne treba ništa, mi vam damo svu opremu, tako da iz te strane nema stvarno izlike da tih 20 minuta za sebe ne možeš naći jednom u tjednu. To mi se najviše sviđa, ne moraš ništa ponijeti sa sobom, ništa ne nosiš doma, prati, sve te čeka, tako oprema, sve, baš je full service, tako da eto, s te strane ste rasterećeni, da nisam zaboravio ovo, doslovno sa kave, sa poslom možete doći kod nas i odradit ćemo trening. Ti si kineziolog po struci. Kad si se uopće susrela sa ovim prvi put i kako ti se to činilo? Ima nekih komentara da su to neka vatrogasna rješenja.
Kako je tebe znanost uvjerila da je to dobro? Ne, ja sam prvi put vježbala na ovoj spravi u Litvi. Znači, radi se o njemačkom uređaju Miha Bodytech i rekla bi da je sprava na kojoj mi radimo Ferrari među ovim spravama i ovoj tehnologiji. I sva istraživanja su rađena na toj našoj spravi. Tako da, evo, stvarno mogu reći da sam se sama uvjerila u to i igrom slučaja moje kolegice u Zagrebu su također otvorile nevezano za mene svoj studio i tako je ispala dobra priča da sam ja uzela franšizu i stvarno se uvjerila i na sebi i na rezultatima svojih klijenata da ova priča funkcionira. I jednostavno mislim da je ovo vježbanje je čista matematika gdje ako imate kontinuitet, rezultat neće izostati. Krene se jednom tjedno pa se onda ide na dva puta? Tako, imam klijente koji vježbaju jednom tjedno, klijente koji vježbaju dva puta tjedno. Ovisi o vašim željama i ciljevima, nema sigurno isti, ne znam, istu želju nema cura od 30 godina i gospođa od 65 godina, tako da tome se prilagođavamo. Što se tiče treninga, prvi trening je taj basic kojeg svi odrađuju kada se trenira jednom tjedno. On je trening za oblikovanje mišića, tonusa, dobro utječe na smanjenje kilograma, na gubitak potkožnog masnog tkiva, smanjenje bolova u leđima, tako da stvarno imamo dobre benefite. A drugi trening je metabolik. Metabolik je trening gdje cijelo vrijeme struja dolazi, impuls nam dolazi i on je više kao high intensity cardio. I tu je, poslije tog treninga je burnout kalorija preko 2000. Znači, poslije svakog treninga mišić pamti kontrakciju i on nastavlja sagorijevati kalorije. I u mirovanju, ja? I u mirovanju, tako je. Sljedeća tri dana burnout je preko 2000 kalorija. Tako da, eto, stvarno imamo dobre rezultate, ta dva treninga u kombinaciji. Ali kažem, već jedan trening je dovoljan za oblikovanje tijela. Međutim, uvijek moram naglasiti važnost prehrane, jer prehrana je 80% posla. I to je ono zapravo gdje se ljudi vrte u krug zapravo ko hrčak na kolu i stvarno sam neko ko misli da stojim iza toga da uz zdravu balansiranu prehranu i malo sporta u svom životu možete imati jako dobar rezultat. Vi i razgovarate sa klijentima o prehrani, ponudite im plan prehrane. Kakve su njihove reakcije? Što kažu? Oni su zadovoljni našom uslugom jer je stvarno potpuna. Znači, mi obavljamo dijagnostička mjerenja, dajemo im plan prehrane koji nije, imamo tipizirani plan prehrane, nije individualan, ali mi svi zapravo znamo gdje mi griješimo, kad varamo, tako da ne može se tu puno sakriti, ali mislim da svi u principu znaju već puno se podigla svijest i o zdravom životu i o zdravoj prehrani, tako da mislim da i ljudi dosta znaju, tako da i kad griješe, znaju da griješe. Tako da, eto. Ali dođu na trening i onda im bude lakše. Da, da, da. Je, ali uzalud trening, uzalud sve, ne samo naš, nego bilo koji, ako prehranu nećemo paziti, to je bacamo sve u vjetar onda. Ljetno tijelo, kažu, radi se zimi. Što je to uopće ljetno tijelo? Je li to malo neki pritisak tih medija, društvenih mreža? Ne lajkam taj izraz definitivno, jer sam ja netko ko živi sport i stvarno trening je dio mog života i moj lifestyle, tako da, ne znam, meni je bitno da ja izgledam dobro i ljeti i zimi i naravno to gledalo, tvoj odraz u gledalu je jednak i ljeti i zimi, tako da nisam za to, sajmo se sad pripremiti, idemo pred ljeto, ima naravno sezonaca i okej, ali sam neko ko zastupa stvarno onu u zdravom tijelu, zdrav duh i mislim da je vježbanje jako bitno za tijelo, zanemarujemo ga, ali naš lokomotorni sustav je sastavljen tako da mu je potrebno vježbanje i mislim da tih barem 20 minuta tjedno možemo pronaći za sebe, ako ne zbog ničega, radi svog zdravlja. Da, izgled je sigurno jedan od motiva, ali ne bi trebao biti najvažniji. Ne, presudan nikako, ne. Onaj neki feel good kad smo već sad otišli. Naravno, ako dobro izgledaš, dobro se i osjećaš, ali ja već vidim na ljudima kada oni napravi jedan trening da se napravi taj mali klik i kod prehrane i kod pozitivnog mindseta i pogleda na život, tako da mislim da je to vježbanje ono što daje takav učinak. Jedno vuče drugo zapravo. Da, da, da. Novi prostor, već nakon godinu dana, treći prostor, gdje selite? Selimo na Tiz.
Tako da je, veći će biti prostor i pretpostavljam da ćemo u 9. mjesecu pojačati još, da ćemo dodati još jednu spravu. Tako da odaziv je veliki i stvarno je posao ogromno narasao od, tako u tih godinu dana, čak i mene zateklo, nisam to očekivala. Ne znam što me snašlo, ali dobro, skendlat ćemo sve, valjda ćemo to sve posložiti. Tako da, eto, nije stres uvijek nužno negativan, može biti pozitivan, ali da, evo već treći put u godinu dana se selimo na novu lokaciju. Kako sve uskladišeš, imaš dvoje djece, mlada poduzetnica u Zadru, kako je to? Ti bi to najbolje znala. teško je nekad, teško, dobro je, sve se uspije. Hvala dragom Bogu, stvarno sam, imam jaku logistiku, to je šačica meni prebitnih ljudi bez kojih ne bi mogla. Znači, ja kad vikendom napravim svoju tablicu, kad ko vozi, kad je engleski, kad je ples, kad je ko vozi u vrtić, ko kupi iz vrtića u školu, tako i tu ja već napravim pola posla, stvarno sam u organizaciji, sam dobra, ali definitivno podrška moje obitelji mi je najbitnija i bez njih stvarno ne znam kako bi ovo sve uspjela, tako da teško je nekad biti i dobar i dobra mama, i dobar radnik, i suradnik, i šef, tako da, ali dobro, uspijem sve to nekako posložiti. Samo jako. Da. Patricija, imaš iznenađenje za naše gledatelje? Tako je, da. Poklonit ćemo jednom od gledatelja paket od 6 treninga da se da se uvjeri o kako se vježbanju radi i u konačnici pozvati sve druge gledatelje da probaju trening, jer je taj naš prvi trening besplatan. Tako da stvarno tko želi, može bez ikakve obveze, hoće li nastaviti dalje, eto, da vidi o čemu se radi, o kakvom se vježbanju radi, može slobodno, naša vrata su im otvorena da probaju. I tvoj broj mobitela je svugdje. Naravno. Po cijelom gradu. Patricija, puno hvala i puno sreće u daljem radu i u novom prostoru. Hvala. Mi ćemo pogledati još jedan promo video Speed Fita, a vi zovite pred kraj emisije kad bude naša nagradna igra i prvi sretni pozivatelj dobit će 6 treninga.